Vještine za adolescenciju program je koji se provodi u osnovnim školama, a temelji se na poticanju socijalno-emocionalnih kompetencija kod djece i mladih s ciljem prevencije svih oblika neprihvatljivog ponašanja, prvenstveno ovisnosti i nasilja, ali i osnaživanju mentalnog zdravlja učenika. To je program koji je znanstveno utemeljen na dokazima učinkovitosti, dakle učinkovit je, usmjeren je razvoju socijalnih i emocionalnih vještina. Dakle, socijalno-emocionalno učenje osnažuje djecu, pomaže im da se nose sami sa sobom, da razumiju sebe, da razumiju drugoga. Usmjeren je poboljšanju vršnjačkih odnosa, odnosa s odraslima, poboljšanju razvoj emocionalnih kompetencija obuhvaća, razumijevanje, empatiju razvija. I on kao takav djeluje preventivno na sva nepoželjna ponašanja. Naravno, nasilje, ovisnost, ali i on je duboko usmjeren osnaživanju mentalnog zdravlja djece. Kroz ovaj program djecu se uči samodisciplini, odgovornosti, djelotvornoj komunikaciji, poticanju samopouzdanja, kao i odupiranju negativnim pritiscima vršnjaka. Programom se želi prevenirati i vršnjačko nasilje koje je u posljednje vrijeme zauzelo maha. Podaci su nakon korone znatno ozbiljniji, znatno lošiji nego što su bili ranije. Jesmo li se mi više usmjerili praćenju? Možda smo i to. Ono što imamo je porast vrlo grubih oblika vršnjačkog nasilja. I tu se pridružilo ovo nasilje na mrežama. Vršnjačko nasilje, ističe Brandić, rezultat je mentalnog zdravlja djece, stoga je ono važno za suočavanje s izazovima u društvu, a kako ga ojačati, učenici će moći naučiti kroz program vještine za adolescenciju, koji je polučio odlične rezultate. Prema povratnim informacijama učenika sa terena, veoma su zadovoljni, primijetili su razliku u ponašanju, u komunikaciji, u tim vršnjačkim odnosima. Moram napomenuti da je program cijeli evaluiran na razini Europe i Amerike i u Hrvatskoj se prilagodio našim kulturološkim potrebama i sad se vrši evaluacija sukladno našem radu po županijama na hrvatskom terenu. Važnost programa prepoznali su i iz Ministarstva znanosti i obrazovanja. Ovaj projekt posebno važan zato što se bavi, evo vidjeli smo i svjedoci smo sve većeg nasilja među mladima koje je prodrlo i naše škole, tako da ovaj projekt je podržan od ministarstva, tako da može educirati prije svega učitelje i nastavnike koji će se osnažiti i biti sigurno kompetentni da mogu raditi sa učenicima, vezano je za nasilje, za bilo koji oblik ovisnosti i tako, prevencija prije svega. Karin ističe kako je uz edukaciju najbolji način prevencije vršnjačkog nasilja i ostalih oblika neprihvatljivog ponašanja osobni primjer. Znači, mi odrasli moramo svojim osobnim primjerom na svom radnom mjestu, u javnom životu, u javnom prostoru, u komunikaciji, biti primjer mladima i onda je to jedan od najboljih oblika učenja, jer djeca uče primjerom, tako da prije svega učitelji koji rade s njima, nastavnici, stručni suradnici, ravnatelji, a i svi mi koji obnašamo javne dužnosti i funkcije i svaki građanin naše republike treba svojim odgovornim ponašanjem biti primjer našim mladima. Evo, to je najbolja prevencija. No uz osobni primjer, edukacijski program poput ovog potaknut će mlade na veću toleranciju i bolju međusobnu komunikaciju, a to je ujedno i cilj programa, koji se nakon Splita seli i u ostale gradove.